Pučko otvoreno učilište Božić prvo je međunarodno pomorsko učilište u Republici Hrvatskoj. Učilište posjeduje sva relevantna odobrenja za rad od strane Ministarstva znanosti i obrazovanja te Ministarstva pomorstva, prometa i infrastrukture. Kao centar cjeloživotnog obrazovanja temeljna djelatnost ove ustanove je školovanje, doškolovanje, prekvalifikacija, usavršavanje, ali i osposobljavanje odraslih za različita zanimanja. U sklopu učilišta djeluje odjel na kojem se brinu o profesionalnoj orijentaciji polaznika i mogućnostima njihova zaposlenja. U godini na izmaku prisjetili su se ostvarenih uspjeha te istaknuli planove koji su pred njima. Prethodna godina je bila dobra, poslovno uspješna, razvojno također dobra, jer nekoliko projekata smo razvili, pogotovo u nivou treninga i edukacije, ne samo pomoraca, nego i kopnene industrije, tako da to rečemo. I generalno smo posredovali u zaposlenju skoro preko 1000 naših ljudi na eminentne svjetske kompanije, otvorili 5 srednjih novih škola, tako da možemo biti zadovoljni sa tim. Polaznici Pučkog otvorenog učilišta Božić uglavnom se okreću stranom tržištu. Radi se o prestižnim putničkim brodarskim kompanijama svjetskog glasa s najmodernijom tehnologijom i zavidnim uvjetima rada. Ugovori su za pomorstvo zaista kratki i pokriveno je i zdravstveno, i mirovinsko, i penziono, što je naravno vrlo važno, pogotovo za pomorce. Pa u ovom našem poslu stalno morate investirati u neke nove znanja, u neke nove tehnologije i u neke nove treninge. Tako i mi planiramo sljedeće godine uvesti takozvane pravila i treninge za collision regulation at sea. Radi se o mini modelima pomoću kojih će se podučavati upravljanju u opasnim situacijama poput sudara i nasukavanja. Također, jedan od glavnih planova za nadolazeću godinu je i povećanje broja treninga spašavanja na moru. Znači preživljavanje u ekstremnim uvjetima, korištenje splavi, korištenje čamaca za spašavanje, jer smo uočili i na bazi svjetske statistike, ali i sami u svom životu, da ljudi zanemaruju tu komponentu. A kad se dogodi, onda je redovito prekasno. Pučko otvoreno učilište Božić dobilo je preko 150 verificiranih programa obrazovanja za odrasle. Uz to učilište nudi i obrazovanje za djecu. Pa smo tako pokrenuli 4 radionice za djecu. Prva radionica je dramsko-pripovjedni studio Rič po Rič, zatim međunarodna glazbena radionica za djecu, školica stranog jezika za djecu, posebno engleskog, za predškolce i osnovnoškolce, i četvrta radionica je plesni studio za djecu. Neformalni i informalni programi obrazovanja trend su u Europskoj uniji. Ove radionice su upravo dio toga. Evo, to je jedan zapravo trend u Europi da se u programe cjeloživotnog učenja uključuju i djeca, i mladi, i stariji ljudi i u zrelijoj dobi, tako da svi što više uče tijekom cijelog života, a i oni koji su učili tijekom cijelog života neke vještine, sva znanja, da im se poslije možda mogu i certificirati kroz nekakvi sustav neformalnih i informalnih programa obrazovanja. Jedan od dječjih programa je i dramsko-pripovjedni studio Rič po Rič. Radi se o prvom takvom u Republici Hrvatskoj, čiji su mali polaznici prikazali do sad naučene vještine. A ovdje se okupljaju djeca jedan put tjedno po 2 sata i vježbamo govor. Vježbamo kulturu govorenja, kulturu komunikacije, komunikacijske vještine i vježbamo umijeće i umjetnost pripovjedanja kroz hrvatske narodne priče i bajke, te kroz bajke iz cijeloga svijeta, kamišibaj tehniku i dramsko-pripovjedne tehnike. Htjela sam zapravo da roditelji, da javnost zapravo vidi što je to pripovjedni studio, koliko nam je važno da se dobro čujemo, da se dobro slušamo i koliko zapravo djeca, koliko nas djeca mogu naučiti tome. Komunikacija je jako važna, kao i socioemocionalne, misaone i motoričke vještine koje je potrebno razvijati od najranije dobi. Uz ovakve dječje i odrasle programe, Pučko otvoreno učilište Božić omogućuje edukaciju 21. stoljeća, to jest cjeloživotnog obrazovanja.